Nogometaši Hajduka otišli su put svoje tradicionalne zimske baze na pripreme u Turski Beli, gdje će se pripremati do 25. siječnja, a trener Igor Tudor na ovaj dio priprema poveo ukupno 28 igrača. Ajmo se prisjetiti što je rekao strateg Bijelih po dolasku u Hajduk. Ja trebam napraviti dobar posao ovdje. Znači, ja prvenstveno trebam ono što imam u sebi, što sam uspija ovih 6-7 godina koliko se bavim ovim poslom akumulirati, trebam to znanje pokazati. To je u biti, naglašavam, jedino bitno i jedino što će ovaj klub napraviti. Znači, ako ja mogu, ako ja imam tu kvalitetu da napravim igrače boljima, radeći na treningu i utakmicama, a istovremeno imati i rezultat bolji nego što je kadar, a istovremeno i prikazati neki nogomet koji ljudi će rado doći gledat, onda će to ići u jednom dobrom smjeru. Cijeli ove priče je zapravo da smo kroz Igora dobili upravo ono što želimo. A njegova kvaliteta trenerska je neupitna, njegovo iskustvo međunarodno je neupitno, njegovo stasanje u Hajduku je neupitno, njegov gard i njegovo liderstvo. A liderstvo je nešto što imate ili nemate, s čim se rađate. I to su sve neke predispozicije koje mi vidimo i ideju dugoročnosti i smatramo da apsolutno ima svaku kvalitetu da bude Hajduku Ferguson. Moramo prije svega vidjeti u ovom prijelaznom roku gdje je momčad, dati treneru priliku da dobro snimi, dati priliku našim mlađim momcima da naprave iskorak. Mislim da je jasno da moramo pojačati momčad na jednu od dvije pozicije, ali nećemo žuriti u tome. Igor Tudor trebao bi donijeti Hajduku borbu za vrh ljestvice, jer to je jedino što navijači priznaju. U Beliku će imati dosta vremena bolje upoznati igrače i vidjeti kako to izgleda na terenu. A kažu da je dosta strpljiviji nego ranije, puno detaljniji, a vjerojatno mu je iz Italije ostalo da već na prvom treningu radi taktiku. S druge strane, van terena, zajedno sa Stanićem, najzaposleniji bit će Ivan Kepčija, koji će morati donositi mudre odluke i dobro birati igrače koje će dovoditi na poljud. Cilj je na početku sezone postavljen da probamo biti na mjestu koje vodi u kvalifikacije za Ligu prvaka. Htjeli bi na toj poziciji ostati i da ćemo sve od sebe da pružimo treneru najbolje moguće uvjete. Nogomet je živi organizam i u određenim trenucima donosite određene odluke i te odluke koliko će biti dobre će pokazati vrijeme. I tu je cijela zapravo poanta priče, tu prevelike filozofije nema. Znači, priča omladinske škole isto jedna tema koja je jako interesantna, koja se uvijek interpretira na više načina. Naša dica ili nisu naša dica? Pa imali kojeg trenera u zadnjih 10 godina koji nije tija stavio dobrog juniora? Mislim da ga nema, jel? Znači, priča je tu prilično jasna. Nema naša dica ili naša. Treba igrati najbolji.